Pozdrav ljudi, dobro daš u moj novi video. Ovdje sa mnom su moja sestra Jovana. Ćao. I rodica Anica. Mi smo sada na Ozren gori, sad vidite kako je. Gdje je Mogumica? Eto ima sršta. Tamo je manastir, ako ga vidite. Mi smo ovdje došli prije nekih 2,5 sata. Bila je duga vožnja, ali ipak lijepo je bilo. Lijepo je doći. Jovana, kako je bilo? Savršeno. Jel' te bilo dobro? Pa dobro. Meni je bilo super išto. Tebi? No, meni, ja čekam 27. 27. ćemo isto snimiti. Zato što je tada razred u glavi. 25, 26, 27. Pa dobro, 25, 26, 27, 28. A 27. je glavni vašer, tada ćemo isto snimiti video. I da tada, pozdrav u drugom videu. Ćao.